Osnovna pravopisna pravila bosanskog jezika. Tačka, zarez, tačka, zarez. Mi smo na prethodnom času započeli poglavlje koje se tiče pravopisnih pravila bosanskog jezika. Danas nastavljamo sa tim i bavimo se vama veoma dobro poznatim pravopisnim znacima. A to su tačka, zarez, tačka, zarez. Sa ovim pravopisnim znacima upoznali ste se još u osnovnoj školi, te će vam ovo predavanje verovatno služiti kao podsjetnik ili ćete eventualno proširiti znanje o korišćenju ova 3 pravopisna znaka. Napominjem da su primjeri koje ćemo koristiti primjeri iz pravopisa bosanskog jezika, to jest vašeg priručnika za škole od Senahida Halilovića. Prije nego što počnemo, podsjetimo se šta je to pravopis. Pravopis ili ortografija jeste skup općih važećih pravila pisanja nekog jezika. To jest prihvaćen sistem pisanja riječi i znakova interpunkcije u nekom jeziku. Pisanje uz nepoštovanje nekog od tih pravila naziva se pravopisna greška. Tačkom se, kao pravopisnim znakom u užem smislu, najčešće obilježava kraj rečenice. Dakle, ona se piše na kraju potvrdnih i odričnih rečenica. Kao u primjerima, danas je lijep dan. Neće ni on uvijek sa nama. Također, tačka se stavlja i iza naslova iza koga slijedi tekst u istome redu. Kao u primjeru, adekvatno isticanje. Svaka misao i niz misli razvijenih u nekom radu treba da budu istaknute prema važnosti. Također, tačka se upotrebljava i iza nekih skraćenica, kao u primjerima. H, kao hadži, isl i slično. Mr označava muški rod i tako dalje. Tačka se piše iza arapskih rednih brojeva, kako bi se razlikovali od glavnih. Kao u primjeru, roman Tvrđava Meše Selimovića ima 19 poglavlja. Prvo je Dnjestarske močvare, a 19. Tvrđava. Tačka se piše i na kraju izdvojenog datuma iza rednog broja za godinu, kao u navedenim primjerima. Također, tačka se piše i iza rimskih brojeva kojima se označava redoslijed poglavlja, odjeljaka i slično, kao u navedenim primjerima. Tačka se ne piše iza rečenice koja završava upitnikom ili uzvičnikom, niti iza 3 tačaka koje dolaze kao znak nedovršene rečenice. Također, tačka se ne stavlja iza imena pisaca, niti iza naslova, podnaslova, potpisa pod slikom i slično, makar naslov bio potpuna rečenica, kao u navedenim primjerima. Tačka se ne stavlja ni na kraju rečenice iza skraćenice iza koje dolazi tačka, kao u primjeru. U povelji Bana Kulina od 94 različite riječi ukupno je 40 imenica, po 13 glagola i zamjenica, po 7 pridjeva i priloga, 6 prijedloga, 5 brojeva i tako dalje. Tačka iza arapskog rednog broja ne piše se kad iza njega dolazi upitnik, uzvičnik ili tačka kojom se završava rečenica. Kao u primjerima. Koje je godine rođen sarajevski ljetopisac Mula Mustafa Bašeskija, 1731. ili 1732. Avdo Karabegović Hasanbegov rođen je kada i Musa Ćazim Ćatić, 1878. a umro je 1900. tako mlad u svojoj 22. Kada je riječ o zarezu, zarez je pravopisni znak kojim se, radi lakšega čitanja i boljega razumijevanja teksta, razgraničavaju odlomci različitoga karaktera i u različitoj mjeri samostalni.
On se upotrebljava pri odvajanju nezavisnih istovrsnih dijelova, to jest naporedne jedinice i jedinice u nabrajanju, bez veznika, kao u primjerima. I šta je onda ostalo od mene? Ljuska, metar, nišan bez oznake. Ali i pri nabrajanju zubni suglasnici su d, t, c, z, s. Također, zarez obilježava i mjesto između atributa u nezavisnome odnosu. Kao u primjeru, oštar, blizak pucanj na polju. Fikret je imao zelene, kratke, otrcane hlačice. Zarez se koristi i u dijelovima rečenica sa suprotnim značenjem. Ista vjera, a drugčiji odlazak na onaj svijet. Zarezom se odvajaju dijelovi rečenice koji se dodaju ili umeću, apozicija, apozitiv, članovi kojima se ističe ili bliže određuje dio koji slijedi ili naknadno objašnjava prethodni sadržaj. Kao u primjerima, ta starica, žena ribara Hasana, draga mi je kao biblioteka. Za oštru planinsku kosu spuštalo se sunce, sa prosranih polja, site i vesele, vraćale su se čavke. Također, zarezom se obilježava i vama jako dobro poznat vokativ. Ono što treba da znate, da ako je vokativ na početku rečenice, zarez se stavlja iza nje. S obje strane ako je unutar rečenice, a ispred njeg ako je na kraju rečenice, kao u navedenim primjerima. Zarezom se ne odvajaju počasni naslovi, riječi koje znače zanimanje i sl. Kad stoje ispred riječi koju objašnjavaju. Ovakve riječi imaju službu atributa. Kao u primjerima, vezir Dželaludin bio je samo sluga mome kamenu i divitu. Znameniti historičar Hamdija Krešljevljaković pisao je o Bosni pod osmanskom upravom. Ne odvajaju se zarezom ni dijelovi rečenice povezani suodnosnim veznikom, ne samo, nego, ne samo no, ne samo već. Ne samo nekim drhtavim glasom, već i nekim općim nespokojstvom kazuje da nije očekivao susret sa mnom. Na kraju, posljednji pravopisni znak koji obrađujemo na ovom času jeste tačka zarez. To je pravopisni znak koji obilježava stanku srednje dužine, to jest kraću nego tačka, a dužu nego zarez. Obično se stavlja između jedinica koje bi tačka razdvojila preoštro, a zarez nedovoljno uočljivo. Ovaj pravopisni znak koristi se u nabrajanju skupina istovrsnih ili srodnih jedinica, bile to skupine riječi ili skupine rečenica, osobito kada su te jedinice omeđene zarezom ili spojene veznikom i tačkom zarezom odjeljuju se tematski međusobno različite skupine. Kao u primjeru, osnovne su odlike Ljubušakovog maternjeg govora, ikavizam i štakavizam, novija deklinacija i novoštokavska akcentuacija. Također, ako se odsječci teksta veličine rečenice nižu jedni ispod drugih, obično se odjeljuju tačkom zarezom. Kao u navedenim primjerima. A ovo su vaši zadaci i vježbe. Stavi zarez gdje je potrebno. Objasni zašto je tu neophodan. Evo ih i primjeri. Igrao je nogomet, košarku, rukomet. Profesor dr. Enes Karić preveo je 1995. Kur'an na bosanski jezik. Dr. Enes Karić, profesor, preveo je 1995. Kur'an na bosanski jezik. To, draga moja, nikome ne koristi. Čovjek osjeća potrebu ne samo da misli, nego i da kaže.
Ako ste vježbu odradili na ovaj način, ja vam čestitam. Igrao je nogomet, košarku, rukomet. Stavili ste zarez jer je u pitanju nabrajanje skupina istovrsnih ili srodnih jezičkih jedinica. Profesor dr. Enes Karić preveo je 1995. Kur'an na bosanski jezik. Niste stavili zarez zato što je to titula ispred imena. Za razliku od narednog primjera, gdje je potrebno da stavite zarez, dr. Enes Karić, profesor, preveo je 1995. Kur'an na bosanski jezik. Ovo je naknadno objašnjenje unutar teksta. Ono bliže određuje dio koji slijedi i ponaša se poput onih dijelova rečenice koji se dodaju ili umeću ili naknadno objašnjava prethodni sadržaj. To, draga moja, nikome ne koristi, vama dobro poznati vokativ. Čovjek osjeća potrebu ne samo da misli, nego i da kaže, ne odvajajući se zarezom dijelovi rečenice povezani s uodnosnim veznikom, ne samo, nego, i tu nije potrebno stavljati zarez. Hvala na pažnji i doviđenja do sljedećeg časa.